Dobro. U redu. Jedino nije dobro da iz Brisela dolaze te briljantne ideje da bi trebalo razmotriti, i to kad dolazi od samog vrha Europske komisije unosi pomutnje. Dakle, to su ogromne ovlasti koje si netko zamišlja da ima, nema ih. O tome će se odlučivati na nacionalnoj razini, ne zato jer smo mi neki uskogrudni sitni nacionalisti, nismo, nego zato što su to prava država. I to je to. Ipak ovaj problem COVID potvrda ostaje, odnosno vi i dalje stojite pri tome da ćete po svome, danas je... Ja mislim da ima puno zbiljnijih stvari u ovom trenutku u državi od COVID potvrda. To je jedna devijacija koja će se vrlo brzo pokazati smiješnom. Kad se ovo završi, a to će biti, vjerujem, vrlo brzo, nama se raspada sustav državnog odvjetništva. To je strašan problem. Dakle, preko noći jedan potpuno izgubljen tip na čelu Ministarstva obrane ode u drugi plan, spašava se glava glavne državne odvjetnici koja je očito spašavala glavu članici predsjedništva HDZ-a. Dakle, ne možeš očekivati, bilo bi nadrealno, da je onda HDZ zbog toga kaznio. Ali to se događalo i to je dokazano i u svojoj bijedi i golotinji razotkriveno pred hrvatskom javnošću, što istraživačkim novinarstvom, što fatalnim nesnalaženjem protagonista. Uopće se pitaš kako takvi ljudi mogu organizirano vršiti kazneni progon najtežih kaznenih djela. Ali eto, mogu. Kad znate na koji način su došli na ta čelna mjesta, uz kakvu protekciju i kakve zakulisne dogovore, a sve pod egidom javnog poziva, kojeg nije bilo u stvarnosti, nego je sve dogovoreno u kabinetu ministra Bošnjakovića, onda su ovo potpuno očekivani ishodi. To je ozbiljan problem. Dakle, taj sustav se urušio, on dok mi ovdje razgovaramo ne funkcionira. Jer on funkcionira samo u strogoj i jasnoj i ravnoj hijerarhiji koja ide od vrha. I povjerenje. Tog nema. To je nestalo. I zato su priče o nekakvom žutom kartonu koji je navodno dobila ili treba dobiti glavna državna odvjetnica. To je jučer netko izjavio, da je to kao sada samo žuti karton. Ja sam se pitao prvo kakva je to terminologija. Što bi se trebalo dogoditi da bude isključena iz igre, da opljačka banku, da pokrene postupak protiv HDZ-a? Mislim, samo igram se riječima. Nema žutog kartona. Onog trena kad izgubiš povjerenje, kad se osramotiš, gotovo je. I ne radi se o jednoj osobi, radi se o sustavu. Na čelu tog sustava je osoba koja ne vjeruje nitko. I to svi gledaju. Odozdo, kao djeca roditelja. No dobro, opet će doći do rotacije u vrhu sustava ako i dođe do smjene. Dakle, samim tim malo toga će se promijeniti. Nisam razumio, dakle, ako... ovo je vaša konstatacija ili pitanje? Pa zapravo pitam, ima li takva promjena smisla ako po... Ne, pa mislim da bi trebalo ostati doživotno. Doživotno i da živi 120 godina, da se ne zezamo, mislim, i takva rotacija ne znači ništa. Ne? Pitanje je, dakle, ima li takva promjena smisla, možda ima neka druga vrsta promjene, više smisla kako, od ovakve kakva se obavlja u državnom odvjetništvu, u sustav kakav postoji, kad dođe do smjene, dakle, osoba koja je bila broj 1 postane broj 2, a osoba koja je bila broj 2 postane broj 1. Dakle, ima li to smisla? Mislim da ovo što ste rekli ne stoji. Dakle, niti ta osoba postaje broj 2, u DORH-u su svi broj 2. Njih 50 ili 200 su broj 2, jer imate glavnog i svi su drugi zamjenici. To nije zamjenik kao u ministarstvu. Dakle, to su fiktivni zamjenici. A ne znam na koje promjene mislite, da dovedemo, ne znam, pauna na čelo državnog odvjetništva. To bi bila, recimo, radikalna promjena. Ili albino jelena, ima i gore uredu predsjednika, ima dva albino jelena, pa možda da to bude radikalna promjena. Kako je to promjena nego personalna promjena? Jer tu strahovito puno ovisi o osobi. O osobi. O njenoj strukturi, iskustvu, znanju, karakteru. Ja ovdje ne vidim skoro ništa od toga. Ja ovdje ne vidim skoro ništa od toga. I to je užasan problem. Kako će sutra itko vjerovati u vjerodostojnost kaznenog postupka? Dakle, to je krajnja državna represija koja se provodi prema nekom pojedincu ili prema nekoj organizaciji. Ona je uređena zakonom. I to moraju provoditi ljudi koji imaju maksimum mogućeg povjerenja. Koliko pojedinac u tako hijerarhijski postavljenom sustavu, takozvanom monokratskom sustavu, znači, najbolje govore, dakle, ljudi koji su to do sada radili. Nisu imali isti karakteri, nisu baš svi bili isti. Dakle,
ponavljam, to nije nekakav razdragani kolektiv. To je izrazito hijerarhična struktura u kojoj čelni čovjek može sve i zna sve i odlučuje o svemu. I zato se ne može nitko sakriti za šefice USKOK-a. Šefica USKOK-a je samo još jedna od zamjenica, samo se zove malo poetičnije, u skladu sa našom povijesnom tradicijom, USKOK-cima i meritonskim gusarima, ali ništa više od zamjenice. Dakle, ona odgovara glavnoj državnoj odvjetnici, koja sve zna, koja može reći stani, zakoči, prvi zubac, lijevo, desno, natrag, gore, dolje.